Najstarija medulinka, Ladonja sa Medulinske place, stara oko 115 godina, ušla je u finale ovogodišnjeg natjecanja Hrvatsko stablo godine. A za tu laskavu titulu konkurira još 7 kandidata iz cijele Hrvatske. Iz općine Medulin ističu kako je to nastavak nedavno pokrenute priče, odnosno pilot projekta o zelenim čuvarima Medulinske place, Ladonji i Murvači, u sklopu kojeg su u srpnju nad njima obavljena mjerenja i analiza zdravstvenog stanja, koja je pokazala da je Ladonja, unatoč visokim godinama, što se tiče zdravlja, u odličnom stanju. Naišli smo stvarno na kvalitetan odaziv ljudi, uložili smo puno entuzijazma i svi smo se žarko uključili jer stvarno nam je stalo. Stvarno nam je stalo, ne samo bi rekli kao instituciji, nego osobno pojedincima. Jako nas veseli mogućnost odigrati ovako jednu zanimljivu, simpatičnu utakmicu gdje je puno pozitive, gdje se svi borimo za najjaču promotoricu Medulina u ovom trenutku, znači jedna 100-godišnjakinja, jedna Ladonja naše Medulinske place koja stvarno će nas vjerojatno promovirati diljem Hrvatske, što stvarno nije mala stvar, moramo i to cijeniti, pogotovo u njenim godinama. A s druge strane, isto tako koliko energije daje svima nama, koliko god bila ona uvijek tako mirna i tiha, da se borimo za nju i da se borimo za zelenu budućnost svih naših mještana. Stoga se pozivaju svi oni koji to još nisu da se pridruže i daju svoj glas preko internetskih stranica općine Medulin ili Facebook grupe. Tko god želi može se priključiti naravno i toj našoj grupi. Zove se Najstarija Medulinka, Ladonja za Hrvatsko stablo godine. I osim toga, mislim, kroz sve objave koje ćemo još kroz mjesec imati, nadamo se da će se tome priključiti svi naši mještani. Tko god može, želi, evo, tu smo da bi ispričali priče, one koje su osobne, one koje su zajedničke i da bi dopratili Ladonju do tog konačnog dana, 31.10. dakle, zaključno sa 23.59. se može glasati, a 6.11. će biti proglašenje pobjednika. Svatko može dati svoj glas sa jedne IP adrese, sa bilo kog uređaja, računala, mobitela ili tableta. Trenutno Najstarija Medulinka odlično kotira i nalazi se na 3. mjestu. Pobjednik natjecanja kao predstavnik Hrvatske automatski sudjeluje na natjecanju Europsko stablo godine.